Mogu vam reći neslužbeno, budući se radi o predmetu koji je u nadležnosti, kao postavljanje svih drugih ploča i promjene, u nadležnosti Gradskog zavoda za zaštitu spomenika kulture i prirode. Kao što rekoh, neslužbeno, predmet je trenutno u radu, budući se provode određeni policijski izvidi, to nažalost traje dosta dugo. Vjerujem i nadam se, kako bi imao što manje ovih pitanja u buduće, da će ti izvidi brzo završiti, da ćemo dobiti pravni pravorijek i da će ta priča praktički stići sa dnevnog reda. Mislim da svi zajedno, pa i pokojni gradonačelnik, to zaslužujemo.